Adriane, daj mi da vidim tvoju svjedodžbu, odmah. Joj, mama, ne mogu, nije kod mene. Ma kako nije kod tebe? Gdje je? Pa, posudio sam je prijatelju. Dobro, šta ti imaš posuđiva svoju svjedodžbu nekom prijatelju? Čikaricu ti tvoju? Joj, ma samo na kratko da pokaže roditeljima da ih može... shvatila sam. On ima jako loše ocjene, a ti odlične, pa mu želiš pomoći. A sunce mu je malo. Ne, da ih preplaši. Uživo! Ti vuma već ostaj. Pam, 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 pam